Srdačno vas sve pozdravljam i drago mi je da sam pozvana od naše gradske i sveučilišne knjižnice da s vama provedem, rekla bih, ugodnu noć knjige. Budući da sam povjesničarka i da istražujem povijest našega grada, vjerujem da ovo što sam odabrala iz svaštica iz Staroga Osijeka da će vas zanimati i da će vam biti zanimljivo ovo što sam priredila. Tijekom 18. stoljeća epidemija kuge bila je u Slavoniji i Srijemu učestala. Crna, takozvana plućna kuga, bila je jedna od onodobnih najopasnijih akutnih infekcija epidemijskih bolesti koja je u pravilu završavala smrću. Uzročnik je virus kojeg prenose buhe sa crnoga štakora. I u Osijeku je odnijela brojne žrtve od 1728. do 1738. u nekoliko navrata dakako, izazivala je u osječkim domovima velik pomor stanovnika. Osijek je tada, u prvoj polovici 18. stoljeća, bez vojnika koji su obitavali u tvrđi, imao oko 2000 stanovnika, a civilne bolnice još nije imao. Stoga je u to vrijeme u Gornjem gradu 40 kuća pretvoreno u bolnice. Te godine od te neizlječive bolesti preminulo 762 stanovnika Gornjega grada, 260 obitelji u Donjem gradu, a za tvrđu i Novi grad imena mrtvih od kuge u Lazaretu nije poznata. Proširenjem zaraze za čitav grad pooštrili su se i propisi. Radi obrane od kuge poduzete su razne mjere, od blažih do drastičnih. Najteža je bila odluka da se zdrave osobe iz onih kuća u kojima je netko preminuo te neizlječive bolesti odvedu u lazaret na kraju grada. Oboljeli od kuge su u lazaretima do smrti bolovali u kolibama od drva i letava koje su osječke samostalne općine Gornji grad, Donji grad, Tvrđa s Novim gradom gradile o svom trošku i svaka za svoje oboljele građane. Iako je bolest bila neizlječiva, čuda su se događala. Oni bolesnici, dakako bilo ih je jako malo, koji su počeli kihati čudom Božjim, ozdravili su. Stoga se od tada s koljena na koljeno diljem Europe širila narodna izreka na zdravlje kada bi netko kihnuo. Danas, eto, u vrijeme raznih virusa i alergija, kihanje je naznaka prehlade i drugih tegoba, pa se više ta izreka kada netko kihne i ne upotrebljava. Do sredine 19. stoljeća prostirao se Gornji grad prema zapadu do općine Retfala, to je današnje križanje Kanižličeve i Strossmayerove ulice. Na jugu do današnje Gundulićeve ulice, na sjeveru do rijeke Drave, a prema istoku do današnje ulice Stjepana Radića. U središnjem dijelu Gornjega grada nalazio se glavni trg, današnji trg Ante Starčevića, na kojem je bila tržnica. Današnja Strossmayerova ulica nazivala se Duga. Usporedo s rijekom Dravom slijedile su, pored Duge ulice, Njemačka ulica, to je današnja Pejačevićeva ulica, Šokačka ulica, današnja Ilirska, Tri ruže ulica, današnja Ružina, Nova ulica, današnja ulica Andrije Hebranga, Gundulićeva, ulica Divljeg čovjeka ili poslije tada ulica Adele Desat ili danas ulica Hrvatske Republike, Šamac ulica, to je Šamačka i Kapucinska ulica. Poprečne ulice bile su Volovska, odnosno današnja Županijska ulica, pa Franjina ulica, to je Zadarska, Lončarska, Valdingerova, Anina ulica, ulica Svete Ane, Crvenoga Kokota ulica, Dubrovačka ulica, ulica Svetoga Roka, Sirotišna, to je ulica Franje Blažića današnja, Gornja Podravina, Splavarska ulica, Donja Podravina, Podravska ulica i Lavova ulica, ulica Ante Paradžika. U nekadašnjem Osijeku je u svakoj ulici bila po jedna gostionica. Ona bi davala i biljeg te ulice. Tako se u današnjoj Dubrovačkoj ulici nalazila gostionica kod Crvenog Kokota, pa se ulica i nazivala toga naziva. U ulici Hrvatske Republike bila je gostionica kod Divljeg čovjeka, pa se i ulica tako nazivala.
Gostionica kod tri ruže nalazila se u današnjoj Ružinoj ulici, kod Sunca u Sunčanoj, k Patki u Patkinoj ulici, to je današnja ulica Josipa Bezendorfera u Tvrđi, te je bila gostionica k Topu, koja se i danas nalazi u Tvrđi, po kojoj ulica ipak nije nosila ime, a nalazi se, kako sam već spomenula, u današnjoj ulici Franje Kuhača. U Donjem gradu između Široke i Krstove ulice bila je Petkova ulica, to je današnja ulica Svetoga Petka. Ona se tako nazivala jer je dobila naziv, doduše izmijenjen, po trgovačkoj obitelji Petakov koja je u njoj živjela do kraja 19. stoljeća. Sjeverni dio te ulice bio je Zvonov sokak po gostionici k Zvonu. Banova ulica je dobila ime po jednom banu, ali nije poznato kojem. Sredina između Podravine, današnje ulice Mije Kišpatića, i Krstove ulice nazivala se Šamac ulica po velikom jarku koji se protezao ulicom i odvodio vodu u Dravu. Sjeverni dio od Podravine do Drave zvao se Rakov sokak, opet po gostionici kod tri crvena raka. Godine 1941. Banova ulica je ulica Bana Jelačića, Bogojavljanski trg je trg princa Eugena Savojskoga, Park kraljice Marije je trg Hermana Geringa, Središnji Jelačićev trg je trg ustaških žrtava, a Mišićeva ulica bila je ulica Matije Gubca. Osjećani su od Milja Štroco nazivali svog glasovitog Osjećanina, bosanskoga ili đakovačkoga i srijemskog biskupa Josipa Jurja Štrosmajera. U rodnom gradu završio je pučko i gimnazijsko školovanje. Bogoslovio je počeo polaziti u Đakovu, a završio u Pešti i Beču. S nepunih 20 godina u Pešti je doktorirao mudroslovlje, to je u stvari filozofija. Nakon vrlo kratkog profesorskog rada odlazi u Beč za jednog od rektora carskog zavoda Augustineuma i dvorskog kapelana. Na prijedlog bečkih Hrvata i tadašnjeg hrvatskog bana Josipa Jelačića imenovao ga je car i kralj Franjo Josip I. 1849. bosanskim ili đakovačkim i srijemskim biskupom. Biskupijom je upravljao punih 55 godina do svoje smrti 8. travnja 1905. godine. Osijek je prvi grad u Hrvatskoj, a među prvima u srednjoj Europi, imao u drugoj polovici 19. stoljeća tada najmodernije gradsko prijevozno sredstvo. Gradsko poglavarstvo je naime 14. srpnja 1883. dodijelilo Osječkom dioničkom društvu za konjsku željeznicu isključivo pravo za gradnju konjske željeznice. Gradsko poglavarstvo je obavijestilo građanstvo da se u nedjelju 8. veljače 1925. provode izbori narodnih poslanika za Narodnu skupštinu u Beogradu, te da se prema članku 70 izbornog zakona, citiram, zabranjuje na dan izbora kao i na dan prije i poslije izbora svako točenje ili davanje alkoholnog pića, završen navod. Tko prekrši taj zakon, kaznit će se u smislu paragrafa 113 zatvorom od 15 dana do 6 mjeseci te novčanom globom od 100 do 500 dinara. Ta je zabrana za sve gostionice i kavane važila od subote 7. veljače do ponedjeljka 9. veljače. Gradsko kraljevstvo redarstveno povjereništvo i ovogradski potrošački ured obavljao je u navedenim danima strogu kontrolu nad tim da se nitko ne ogriješi protiv ovog oglasa, odnosno da se prekršitelji privedu kazni.
Pridržavajući se zakonske odredbe tih su dana osječke gostionice bile, citiram, razmjerno prazne, a mnoge iz jutra i zatvorene. Stalni gosti pojedinih gostionica obilazili su oko kuhinja, interesirajući se tobože za objed i večeru, a ovamo su gledali da bi čime okvasili grlo, završen navod. U kavanama se tih dana najviše konzumirao čaj. Neimenovani novinar je tu gradsku vijesticu naslovio suhi režim. I nakon izvršenja smrtne kazne vješanjem i pokopa Jovana Stanisavljevića Čaruge, njegov grob na Gornjogradskom groblju Svete Ane vječito je okićen najraznovrsnim cvijećem i na njemu neprestano gore svijeće, tako je pisao Hrvatski list. Tako je početkom ožujka 1925. Čarugin grob pohodilo mnogo svijeta. Na grobnom je humku gorjelo 20 svijeća pokraj kojih su stajale neke žene i iz boljih krugova brišući suze s očiju. U nastavku komentara neimenovani novinar noticu završava sljedećim upitom. Jesu li plakale što je Čaruga pod ledinom ili su pak oplakivale njegove nesretne žrtve? Završen navod. U sudbenoj palači na drugom katu, u sobi broj 30 u 9 sati, je 1. travnja te godine provedeno javno usmeno dražbovanje Čarugine sablje s kojom je, navodim, uvijek bio oboružan kada je predvodio svoju družbu na krvave pothvate. Toga je dana putem dražbe prodana i ona famozna korpa u kojoj Čarugina družba opremala uniformu i oružje u mjestu gdje su imali izvijesti pljačke. Zbog pomanjkanja novca, župna crkva Svetih Petra i Pavla, današnja konkatedrala, nije bila ni do 1937. oslikana. Tek te godine dogovoreno je unutrašnje dekorativno uređenje i slikanje nakon što su slikarski radovi povjereni poznatom hrvatskom umjetniku, nekadašnjem slikaru, gospodinu Mirku Račkom iz Zagreba. Tako se od travnja sljedeće godine počela ispunjavati davna želja Osječana da se velebna crkva ukrasi umjetničkim slikama. Ubrzo nakon dogovora slikar je stigao u Osijek i donio skice u originalnoj većini budućih slika da se unaprijed zna kako će te slike izgledati i djelovati kada se naslikaju na strop i zidove. Za tu svrhu su 20. travnja 1938. iz Đakova u Osijek dovezene skele u dva teretna automobila koje su u narednim danima postavljene da bi se mogli obaviti svi slikarski radovi. No skele su bile nedovoljne visine, mogle su se upotrijebiti samo za oslikavanje pokrajnih lađa i kora, pa se moralo napraviti nove velike skele za koje nacrte besplatno izradio osječki arhitekt Vladoje Aksmanović, prijeratnog imena Viktor Aksman. Glavni dio skela bio je visok 18 metara, a na taj dio postavljen još kat skela visok od 5 do 6 metara, jer je visina stropa iznosila oko 25 metara. Skele su se mogle micati, to jest na bazi su se nalazili kotačići pomoću kojih se cijela konstrukcija skele mogla kretati po cijeloj crkvi. Kako je fresko oslikavanje bio spor i težak posao, računalo se da će crkva biti oslikana za 3 godine. Radovi oslikavanja provedeni su samo u ljetnim mjesecima, odnosno kada je to vrijeme dopustilo i kada su slike mogle da se osuše, dok će se, navodi se u Hrvatskom listu, preko zime izrađivati samo skice. Sredinom prosinca 1964. redakcija osječkih dnevnih novina Glasa Slavonije pozvala je čitatelje da predlože imena mladih afričkim leopardima.
U potonjim danima stigli su brojni prijedlozi. Od 16. prosinca pa nadalje, mnogi prijedlozi izrečeni su preko telefona. Tako je, na primjer, sedmogodišnja Jasna Šošić, učenica osnovne škole Nikole Demonje, predložila imena Šarenko i Crnka. 12 ložača Saponije predložili su da se zovu Favorit i Beba. Zlatko Čakmak, učenik prvoga razreda gimnazije Sara Bertić, predložio je imena Maza i Lunjo. Ladislav Turkalj iz bulevara JNA 35, današnja Evropska avenija, Čiči i Čičijana. Goran Pihler iz ulice Otokara Keršovanija, 1, Bobi i Carmen. A Marijan Berkec iz Ilirskog naselja 22B, to je današnji vijenac Augusta Cesarca, Karol i Džina. Predložena su imena i poput Šaro i Gara, Cezar i Kleopatra i druga imena. Komisija sastavljena od predstavnika Zoološkog vrta, uredništva Glasa Slavonije i redakcije Mala štampa izdvojila je 18. prosinca najbolje prijedloge i nagradila autore vrijednim nagradama. Prvu nagradu i bon od 20.000 dinara dobio je Zlatko Čakmak. Druga nagrada donijela je Slavici Ivetić besplatnu godišnju kartu za posjet Zoološkom vrtu i za prijevoz kompom te komplet naučno-popularne biblioteke u vrijednosti od 10.000 dinara. Komisija je treću nagradu dodijelila najmlađoj sudionici u nagradnoj igri Jasni Šošić, koja je dobila dječju enciklopediju Svijet oko nas u dva dijela u vrijednosti od 5.620 dinara. Svi sudionici u nagradnoj igri dobili su poklone tvornice keksa i vafl proizvoda Sloboda, današnja Karolina. Evo, nadam se da vam je ovaj dio povijesti grada Osijeka uljepšao današnju noć, odnosno da u razmišljanju i nadalje želim da čitate, da se družite sa knjigom i laka vam noć.